To je danas za ručak. Možemo se vidjeti malo ruku, ja ti dam. 3.7. Greenpeace Hrvatska u suradnji sa Čistećim medvjedićima, građanskom inicijativom, odlučio očistiti potok Črnomerec, koji je dug 11 km, negdje 9 km ćemo mi pokriti sa čišćenjem. Znači, danas je 3.7. dan kada je Hrvatska trebala izbaciti jednokratnu plastiku, to se još nije dogodilo, to je dosta dobar povod za ovo. I srpanje mjesec bez plastike. Zašto baš ovaj potok? Zagreb ima približno 30 potoka. Greenpeace ima ove godine kampanju koja se bavi gradskim zelenilom. Dakle, htjeli smo se adresirati i na plavo-zelenu infrastrukturu. Tih 30 potoka su povijesno u zadnjem stoljeću pokriveni. Zapravo od njih je ostalo vrlo malo. Svega par potoka nije betonirano, jedan od njih je i Črnomerec.